Dobro vam večer i ovu subotu. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ljetni džir. Večeras ćemo o umjetnosti. Na sreću ima prekrasnih događanja u našem gradu. Toliko da ih ne stignemo svih ni popratiti kako obično to ljeti biva. Naravno u ovom starom, normalnom koje smo toliko priželjkivali. Nedavno, zapravo ovaj tjedan, vjerovatno neki od vas to i znaju, vjerovatno su neki od vas i bili na otvorenju izložbe. Otvorena je naime prekrasna izložba u kazalištu Marina Držića znakovitog naziva Svjetlost. Sudionice te izložbe na ovaj ili onaj način večeras su moje gošće, gospođa Ankica Karačić, Jasna Lovrinčević i Maja Barić. Dobre večer i dobro mi došli. Dobro večer. Dobro večer. Sad ćemo najprije za sami početak podijeliti dojmove s otvorenja. Koja će mi prva? Bilo je odlično. Zapravo nama doći iz Iloka ovdje u Dubrovnik je velika je promjena, daleki put i susresti ovako puno dobrih ljudi, dobrog raspoloženja je naravno uvijek dobrodošlo i mi smo oduševljeni. Hvala vam što ste nas pozvali i što smo imali priliku doći. Evo, gospođa moja je odgovorila u ime sve tri. Vjerujem da se vi slažete da je bilo krasno. Bilo je stvarno predivno. Ja sam oduševljena sa izložbom. Publika je mogla vidjeti različite stilove, pravce umjetnosti i nešto novo što je nam je Jasna rekla, da se nešto novo događa ovdje u Hrvatskoj, da nije to samo sad samo za Dubrovnik, nego i za većinu drugih ljudi. Ovdje ima puno i stranaca koji su pogledali. Znači, dobili su od nas šest umjetnika nešto novo. Vi ste nam naime slikarica i vaše slike su izložene između ostalih u kazalištu Marina Držića, a naša gospođa Maja je osim ravnateljica muzeja grada Iloka i grafičarka koja je također svoje radove izložila na izložbi. Nije točno. Eto, tako da imate prilike sve to i što šta još lijepoga vidjeti i moja najtoplija preporuka da se spustite do kazališta Marina Držića. Ono što će naravno naše gledatelje zanimati je do kad je otvorena izložba. Evo, mi još nismo dobili tu informaciju, a ostavit ćemo je sigurno neko vrijeme da se može pogledati. Ma svakako i kod nas nikad ti datumi nisu fiksni, uvijek se, ako je veliki interes javnosti, ja ne sumnjam da će ovdje biti i produži. Ja mislim da će biti do 6 tjedana. To je lijepi period. Minimum. Divno. Tako nam je rečeno. Sad ću ja malo moju kolegicu inače, koja je između ostalog i novinarka i profesorica hrvatskog jezika u Njemačkoj. Ona piše i za Hrvatski list u Vihoru vremena, predstavlja hrvatsku kulturu u inozemstvu i, što bi se reklo, spaja naše umjetnike, organizatore izložbi. Velikom dijelom ste zapravo upravo vi i zaslužni za sve to skupa. Onda imamo i tu poveznicu sa Seulom, pa ćete nam vi sve to onako objasniti da nam bude što jasnije kako ste se vi okupili i kako je do svega ovoga, ove lijepe suradnje došlo. Pa ja bih mogla reći koliko sam ja sudjelovala u ovom. Ja zapravo od 2013. vodim jednu, pišem na svojoj internetskoj stranici u Vihoru vremena, objavljujem razgovore s umjetnicima, hrvatskim umjetnicima koji žive izvan domovine, koji tamo žive, rade, ali isto tako i s umjetnicima kao što je recimo Ivana Trocman, koja je izlagala puno vani. Tako da sam od 2013. do sada objavila možda više od 150 razgovora s različitim umjetnicima koji žive, rade u Argentini, u Južnoj Americi, u Sjevernoj Americi, u Kanadi, u Australiji, u evropskim zemljama, u Španjolskoj, Njemačkoj, Austriji, Holandiji. Znači, radi se iz različitih zemalja, su Hrvati koji djeluju. To su umjetnici koji su većinom djeluju individualno. S njima sam došla u kontakt na različite načine. Uglavnom, prvi kontakti su bili dok sam radila za Večernji list, dok sam pisala za Večernji list. Tada sam došla u kontakt sa jako puno umjetnika, ali te prve razgovore koje sam vodila za Večernji list, to sam objavila u knjizi U vihoru vremena, koja je izdana na početku 2013. godine.
A poslije sam nastavila pisati na toj stranici u Vihru vremena i su tako za Feniks i ostalo. Gospođu Ankicu Karačić sam upoznala kao umjetnicu na jedno isto tako skupu Hrvata, iako Ankica Karačić djeluje samostalno. Uh-huh. I onda sam imala taj prvi razgovor, poslije sam je pratila kao umjetnicu na izložbama raznim i isto tako pisala o njenim nastupima u Seulu. Tako da imam kompletnu jednu sliku kako je došlo do te suradnje sa Seulom. Od početka Ankica je, mislim, već rekla da je od 2002. prvi put bila pozvana u Seul, ali je bila pozvana, ona je zapravo odabrana. Seul je te godine organizirao jednu izložbu koja se zvala Internacionalna razmjena umjetnika, odnosno umjetnosti. I tada su oni tražili od umjetničkih udruga iz cijelog svijeta da predlože umjetnike koji bi izlagali u Seulu. Mm-hmm. I poslali su taj prijedlog udruzi u kojoj gospođa Karačić djeluje u Njemačkoj. I znači, oni su predložili nju. Ankica je dobila poziv iz veleposlanstva tadašnjeg Južne Koreje i sudjelovala na toj izložbi. Znači, Ankica je prvi put predstavljala Njemačku. Aha. Međutim, Ankica Karačić je otišla u Seul na tu izložbu kao predstavnica Njemačke. Međutim, tamo se s vremenom su je upoznali kao Hrvaticu, kao slikaricu hrvatskog podrijetla, tako da su joj imenovali su je za predsjednicu za Hrvatsku, a to znači kao predsjednica te međunarodne organizacije, udruge kreativnih umjetnika, mm-hmm, odnosno svjetske organizacije kreativnih umjetnika. Postoje dvije organizacije, znači koje organiziraju taj festival umjetnosti, umjetnički festival u Seulu. Oni su je imenovali za predsjednicu za Hrvatsku, što znači da ona može predlagati umjetnike iz Hrvatske koji će gostovati u Seulu. I tako je 14 umjetnika do sada već sudjelo na ovoj izložbi. A kako sam ja, gospođu Ankicu i Antu Karačić, ova dvojka umjetnika, pratila na njenim izložbama ta izvještaj je objavljivala u Feniksu, Večernju listu, a razgovore na mojoj stranici u Vihoru vremena. Tako su me oni isto kontaktirali i pitali koga ja poznajem u Hrvatskoj. A ja sam tada poznavala, prošle godine sam predložila slikaricu iz Zagreba, Mirjanu Bajdić, koja je također sudjelovala, a ove godine sam predložila Ivanu, prošlogodišnjem, slikaricu Durovačku, Ivanu Trosmanović, koja je bila ovdje u studiju nakon izložbe. Međutim, kako sam ja došla u kontakt sa Ivanom? Ivana je sudjelovala u jednoj prezentaciji poeme Mare Jovića Put križa grad. Mm-hmm. I tada je, znači, pjesnik Dubrovački, Maro Jović, da on je predstavio svoju poemu. Ivana je predstavila svoje slike, a ja sam dobila informaciju od pijanistice koja je tada izvodila svoje vlastite minijature koje je sama komponirala. I ona me obavijestila o tom događaju u Dubrovniku, s tim što sam ja poznavala pijanisticu Zrinku Tomašić, koja je djelovala dugo u Kelnu. I ja sam također pisala o njoj i vodila s njom razgovore, dok je ona priređivala koncerte u Kelnu koje sam ja slušala i još radila kao orguljašica u Hrvatskoj katoličkoj misiji u Kelnu. Ona me ona obavijestila o tom događaju u Dubrovniku. I tada sam ja vidjela Ivanine slike, ali samo na fotografiji. Mm-hmm. I tada sam se zainteresirala, ona je prikazala lice Isusa Krista na križnom putu. Da, u nje su jako česti sakralni motivi. I tada su me te slike zapravo zainteresirale. Pitala sam malo više. Rekli su, to je slikarica iz Dubrovnika, Ivana Trocman i tako. I onda sam ja to ljetovala u Dubrovniku. I onda sam još i saznala da Ivana već tada izlagala u Mađarskoj, mm-hmm, kao predstavnica Hrvatske, odnosno Dubrovnika, da je izlagala u New Yorku, ja mislim da se radilo humanitarno, mm-hmm, nekoj skupnoj izložbi, i također u Japanu. I onda mi je to otvorilo put za moju stranicu da njeno izlaganje u inozemstvu, da mogu pisati o njoj, odnosno da mogu s njom imati razgovor. Eto, tako sam došla u knjigu godinu, ja sam radila, posjetila sam njenu krasnu muzej, u ateljevu gore u
u crkvi u prvoj dominikanskoj crkvi. Tako. To je bila prva dominikanska crkva, a sad je zovu crkva od povoću ovom što se dijeli. Evo sad se nije, ne mogu se. Pipuna možda. Sad ćemo malo, I sad sam ja predložila Ivanu ove godine. I tako mi je bilo drago da je sve to bilo tako uspješno. Tako da je... Evo, ovdje imamo i plakat izložbe. Piše kad je otvorenje. Evo, ne piše dokad će biti otvorena. Tako da znači, bit će dok ste god vi zainteresirani, a ja vjerujem da ćete biti. Vidimo, bila je to jako zanimljiva izložba. Imali ste glazbenog gosta, našeg dragog Stjepa Gleđa Markosa, tako da vjerujem da je zaista bilo svečano i prekrasno. Sad ćete nam vi, gospođa Ankica, malo više reći o Seulu, o cijelom tom vašem putu. Tamo ste puno puta izlagali, jako ste aktivni, koliko sam dobila informaciju, vjerujem da je točna, da držite u Njemačkoj i likovne radionice za djecu. Izlagali ste niz projekata, što samostalnih, što skupnih i kod nas i vani. I na jedan zaista lijepi način uspjeli spojiti umjetnost vaše rodne zemlje, Hrvatske, Njemačke i onda sve to skupa prezentirati u Seulu. Mora da je jako lijepi osjećaj. Mogu vam reći, vi ste napravili puno pitanja. Pokušat ću odgovoriti. Prvo, u Seulu sam bila 6 puta. To jest 9 puta sam izlagala, a 6 puta sam bila osobno tamo. Uh-huh. Upoznala sam drage ljude i umjetnike i obogatila sam sebe, a i oni. I oni su svi upoznali preko mene Hrvatsku, znači ja sam tamo bila ambasador. Vi možete na Google googlati, ja ne znam kako se kaže ovdje, i vidjeti, svaka izložba je bila moja u narodnoj nošnji. Divno. Zlatara i druge. Znači, kad se otvarala, to mi je Bosuk rekla, Ankica, ti moraš. Onda sam ja imala probleme da nađem te skupocene 100 godina stare nošnje. I znam, a ja nosila sam ih i obukla se, jel tako, i bila prava. Bravo. Hrvatica, da. I prezentirala sam našu zemlju. Ali to je koliko i velika čast, toliko i velika odgovornost biti ambasador svoje zemlje. Pa je, je, je. Ali meni je to sve bilo drago i lagano. Ali neki su zlobni, rekli ti si uštedila za svečanu robu. Mora malo humora, ne moramo biti. A ne morate onda to sve ozbiljno shvatiti, ali moram to reći. Da. Ali ima to istinu. I onog cijelog vremena dok mi žene tražimo što... Ma trebalo je ono ovezati nošnje. Pošto čija narodnu nošnju od našeg linđa za emisiju nosit, bit će mi pa moraš, lakše. Pa bilo bi ljepše. I ljepše i lakše. Je, je. Tako da sam upoznala puno dragih osoba. Međutim, nije to sve. Dobro ste rekli da sam ja angažirana i u Njemačkoj i u Hrvatskoj. Sad smo, poslije ću reći, podsjetite me na Šolti. Mm-hmm. Isto sam imala projekt sa djecom. Znači, ja i na godišnjem radim. Radimo, moj suprug i ja, 22 godine jedan dječji natječaj za djecu iseljenika u cijelom svijetu. Evo, odmah mi grlo ode. Divno, divno. Znači, volite raditi s djecom, ali to je jako, pa ja jako sam bitno. Pedagog više. Pedagog. Ja sam slikar, imam, kako kažu, umjetničku školu, ali pedagošku. I onda sam ja, kad smo kao izbjeglice došli u Njemačku, rekla sam suprugu, ja radim sa ovim Njemcima, dragi su, a daj da ja uradim nešto za naše. To je bio početak. I moj suprug se sa hrvatskim, sa Berlinom spojio i mi smo prvi emailom i... Na neki način smo dobili tu djecu iz cijelog svijeta i oni su nam slali radove, davali smo teme sami. Međutim, to je 22 godine. Dobili smo i priznanja. Najveća su mi priznanja od te djece. Znači, za 22 godine 15.000 radova djece su prošli kroz moje ruke. Ja sam se obogatila jer kad u toj galeriji u Izerlonu kod nas gdje živimo, ta galerija je skupa, zamislite, mi uvijek, ja nazovem direktora galerije, bila je korona, moli vas, djeca čekaju rezultate, imamo žiri.
Kaže on, a kad moramo izložbu žirirati? Pa kažem ja što prije, dođi sutra. Divno. Ti su nas ljudi i naši susjedi godinama, 22 godine kad dobijemo radove iz cijelog svijeta, svi preuzimaju, poštari već znaju, ne moraju ni potpisati, ostavljaju nam radove. Tako... Kad je dobar motiv i dobra energija, onda se nekako, što bi se onako reklo, cijeli svemir udruži da nas je, podruži. Imali smo u Njemačkoj stručnu, stručni žiri, znači direktor galerije, direktor umjetničke škole i jednu kritičarku umjetnosti. Njih troje neutralnih. Tako, i mogu reći opet publici, svima koji me slušaju, prišli su mi često, Ankice, jel imaš prijedlog da nekog izdvojimo? Njemci su, ali ja sam rekla ne, samo birajte talentirane. Jedno mi se dogodilo, ja se smijem, a oni kažu pa što se sad smiješ? Na kraju ću reći, izabrali dvoje iz Iloka. Ali ja znam kad postavim radove za prva, druga mjesta gdje će. E sad, uz to što smo radili 22 godine, dobijamo radove. Evo, u zadnjih 6 godina, vjerujte mi, ne pa to je dokumentirano, dobijamo preko 1000 radova. Možete zamisliti koliko je. A taj žiri odrađuje to, oni se raduju i sve. I s time i naša okolina podržava Hrvatsku. Da. Tako da smo i tu ambasadori. Toliko od mene. Znači da smo suprug i ja dali sve od sebe. 22 godine to radimo. Ne znam što bi još rekla. To je veliki rad, ali vjerujte, za mene je to jedno zadovoljstvo i ljubav. Ljubav prema djeci. Vjerim. I ja budem toliko zadovoljna. Ali i prema domovini, je li tako? Ipak srce vuče pa korijenima to, to je bitno, to je. Jer i djeca isto šalju naše zastave. Odmah vidite, kad otvorite 1000 radova, znate iz kojeg je podnevlja. Da. Je li iz Australije, iz Tasmanije, iz Francuske, iz Njemačke koji pošalju, iz Hrvatske isto. Točno, vi možete u Maja ili mogla bi odmah prepoznati i reći Ankice, ovo nije normalno, mislim, to je to. Evo, ako imate još nešto, možete... Evo, sad ćemo malo gospođu Maju. Dakle, ovdje ste došli povodom izlaganja. Vaša poveznica je Ilok, ako sam dobro razumjela, je li tako? Ali istovremeno ste, dakle, ravnateljica muzeja grada Iloka. Ono što ću vas prvo pitati, dakle, dojmove smo već podijelili, je sad Ilok i Dubrovnik. Kad u tom nekakvom smislu, ako možete u ovo kratko vremena što ste tu, napravite jednu komparaciju, usporedbu. Ufa, Ilok je li i Dubrovnik. Moguće to ovako naravno, napraviti? Ilok i Dubrovnik imaju jako mnogo toga zajedničkog. Mi možemo govoriti i povijesnim poveznicama koje ima između Iloka, Nikole Iločkog i između ostalog dvora Nikole Iločkog gdje je sad smješten muzej grada Iloka i samog Dubrovnika. A možemo evo sagledavati i po poveznici danas što se tiče kulturnog turizma. To su gradovi koji imaju fortifikacijske sustave koji su uz ova mjesta Knin, Klisa i tako najviše sačuvali zapravo kulturne baštine iz tog razdoblja i na taj način evo se kroz priču, turističku jednu kulturnu priču, povezuju prema međunarodnoj zajednici, prema turistima koji nam stižu. S druge strane, muzej nije prvi put u Iloku, ako ćemo govoriti kao instituciji. Ja sam sad došla privatno, jel, na godišnjem sam, došla sam se odmoriti k vama, gostovati k vama. A prije 10 godina u suorganizaciji grada Iloka i muzeja grada Iloka i grada Dubrovnika je, eto, čitavo desetljeće već prošlo, bila također jedan susret između Dubrovnika i Iloka. Odnosno dubrovačke publike sa iločkim umjetnicima. I to je baš bila isključivo preko muzeja. Evo, to je... Iznimno mi je drago da tako surađujemo kao gradovi prijatelji i da u tome vjerujem imamo i podršku onih nadležnih. To je zaista sjajno. Kako na institucionalnoj, tako i ovoj razini na kojoj vi toliko požrtvovno i predano djelujete, dakle individualnom spajanju umjetnika. Jako je to bitno. Vjerujem da ćete se složiti i u pogledu zapravo, što ste vi već zapravo i naglasili, prezentacije te turističke Hrvatske
Hrvatske u svijetu. Nekako često se dogodi da kao da zabrazdimo malo u onaj, ja bih rekla, jeftini turizam, ali zapravo naša zemlja je povijesno toliko bogata i to je to s čime trebamo ići vani. Vi ste isto bili u Seulu, ako sam dobro razumjela. Jesam, tako je. Ne samo, ako smijem nadodati, ne samo povijesno bogata, nego i kulturološki. Mm-hmm. Mi smo ipak multikulturalna država i što se tiče međunarodnih suradnja imamo zaista velikih mogućnosti i potencijala koji nas guraju prema promišljanju prema naprijed. Što se tiče gostovanja u Seulu, ja sam nakon srednju školu sam umjetničku završila u Zagrebu za vrijeme progonstva i nakon toga sam studirala u vašem lijepom Splitu ovdje u susjedstvu na umjetničkoj akademiji. Nakon toga sam se vratila kući na mjesto voditelja galerije u Muzeju grada Iloka i upoznala sam supružnike gospodina i gospođu Ante Jankicu. Aha, tad se dogodila ova divna suradnja. I mi smo započeli tada jedan lokalni projekt koji se zvao Zavičajni umjetnici. Međutim, kroz taj projekt mi smo kao umjetnici počeli i kao kolege počeli razgovarati o tome što Ilok ima, što je nekada imao. Ilok je bio prije, sad možemo reći, 70 godina u jedno od većih mjesta sa velikim brojem sudionika kroz likovnu koloniju Ilok. I već tada u 50. godina je u Iloku u tom likovnom susretu sudjelovalo više od 100 umjetnika iz 20 zemalja. Upravo Seul ima nešto tako na daleko većoj razini. Mm-hmm. Ovaj posljednji susret gdje smo osobno sudjelovali i gospođa Ankica i ja i bili u Seulu je brojao 86 zemalja i skoro 200 umjetnika. Da. I to nije sve. To nije samo komunikacija između umjetnika, upoznavanje, povezivanje, što vam onda pruža i daljne pozive u Jordan, u Peru, u Oman, u Brazil. Vi imate toliko egzotičnih poziva da se pomislite, joj, pa kako ću si ja to priuštiti? Jer ne pitate se da li ću ja to moći, nego kako ću si to priuštiti? Dakle, zaista želite nastaviti sa tim. To je taj jedan potencijal i kroz umjetnost koji može Hrvatska razvijati kroz svoje gradove, ne samo kroz institucije, to mogu voditi i udruge. Naravno. U ovom slučaju mi smo u Seulu bili pod vodstvom jednog velikog muzeja. To su žirirane izložbe, to nisu izložbe kao neki likovni susreti. Oni imaju za običaj svim umjetnicima ne samo osigurati kroz sponzorstva različita sredstva, nego i dio radova zadržati u svojim fundusima muzeja, što je za Hrvatsku isto veliki značaj, jer muzeji ne rade otpis, muzeji čuvaju umjetnine trajno. Ali to je značajno i za umjetnike. A druge strane, umjetnik dobije certifikat, dobije nešto što mu je potvrdnica njegovog rada da je uspio svoj talent, kreativnost plasirati i otići tako daleko izvan svoje domovine. Evo, a što se tiče njihovog opsega rada, moram to reći da je to zaista bitan susret ne samo za nas velike, nego za male, jer on u sebe veže festival umjetnika koji je vezan i uz njihovo obrazovanje, pa smo mi gostovali i na univerzitetu u Koreji gdje su studenti mogli slušati predavanja sudionika sa seulskog tog festivala. Bilo je tu polja i kulturne baštine i arheologije i glazbe i pjesništva, što je jako zanimljivo jer to su različite kulture, većina kultura, posebno ovih arapskih zemalja koje prvi puta susrećete, možete saznati stvari koje ste mislili da nikad nećete moći čuti, mm-hmm, na licu mjesta. S druge strane, veliki, uz to se održava paralelno i veliki festival za djecu. Ja bih tu povezala poveznicu sa skromnom Ankicom koja kaže da su ona i Ante proveli taj likovni natječaj. Dakle, kroz rad u Matici iseljenika i kroz djelovanje, umjetničko djelovanje, taj njihov dječji festival, odnosno natječaj ili festival ili isto je,
koji je plasirao tako veliki broj djece koji se odazvao. Povlačim direktnu paralelu sa Seulom, je već međunarodno odjeknuo i šteta bi bilo kad ne bi imao svoj nastavak i održavanje tog jednog kontinuiteta, a i propisne sponzore, između ostalog, ne samo u Njemačkoj, nego ovdje i u Hrvatskoj. Tako da mi u Hrvatskoj iz institucija još puno toga moramo raditi na tom međusobnom povezivanju umjetnika. Moramo shvatiti da to nije ugošćavanje umjetnika da bi stvorili neki veći trošak, nego da je to bogaćenje fundusa, da je to razmjenjivanje kultura i poznanstava i povezivanje, između ostalo otvaranje novih poslovnih potencijala, pa i onih turističkih, jer u kojoj god smo mi zemlju putovale sa svojim umjetninama, nas su dočekali domaći ljudi, domaćini, koji su nas kao i ovdje u Dubrovniku prekrasno ugostili i pokazali nam sve svoje vrline. I zaista evo ne možemo ništa drugo nego od srca im zahvaliti i su organizatorima naravno koji su nam to evo kroz svoje domaće ljude omogućili. Ja ću vama također od srca zahvaliti na gostovanju u mojoj emisiji i nadam se da ćemo se sresti ponovo opet s ovako jednom krasnom prigodom. Oprostite, ja bih još željela istaknuti organizatora, Hrvatsku maticu iseljenika, jer sve se ovo događalo uglavnom zahvaljujući Hrvatskoj matici iseljenika koja intenzivno prati rad hrvatskih iseljenika, prepoznaje kvalitet, ono što treba podržati, podržava i samoinicijativno također u suradnji s njima organizira razne projekte koji su jako vrijedni i koji uvijek imaju jedan veliki značaj povezivanja i prezentacije normalno. Dakle, i ovaj put Hrvatska matica iseljenika je dala svoj doprinos veliki, pogotovo u Dubrovniku. Evo u Dubrovniku ja sam već nekoliko puta dugogodišnju suradnju sam sa gospođom Mozarom, Mozarom, ona je kao predstavnica Hrvatske matice iseljenika. Tako da mislim da je isto vrijedno jako istaknuti. Naravno. Ja se zahvaljujem još jednom. I uživajte nam u našem lijepom gradu još koliko ste tu. Hvala lijepa. Hvala na pozivu. Mi idemo sad na jedan kratak predah, onda će mi se u studiju pridružiti moj idući gost. Evo nas nazad, sa mnom u studiju je ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra, meni uvijek jako dragi gost, Damir Milat. Damire, dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer vama i svima koji nas gledaju. Naravno, imamo krasan povod ovom susretu, a to je 10. po redu, dakle, obljetnički međunarodni glazbeni festival Dubrovnik u pozno ljeto, koji nam je već u punom jeku, što bi se reklo, a počeo je 26.8. u Kneževom dvoru sjajnim koncertom. Imali smo Marka Tardua, dirigenta, poznatog iz Sjedinjenih Američkih Država, Ivana Krpana na klaviru, inače dobitnika brojnih priznanja i nagrada, kakvi su bili dojmovi. Dok vi pričate, ja ću zamoliti režiju da mi to malo i vidimo, jer imamo fotografije sa tog događanja. Evo, 7 dana je prošlo već, 5 koncerata u tijeku festivala. Izuzetno nam je drago da je i publika dobro pratila koncert. 26. znači nakon dana zatvaranja ljetnih igara mi otvaramo naš festival. Znači to je svojevrstan i rekao bih uspjeh, ali i naša potvrda da imamo kvalitet. U svih ovih 10 godina mi smo napravili do sad 150 koncerata u Dubrovniku pozno ljeto. Suradnja sa 60 istaknutih svjetskih umjetnika sa 20 dirigenata koji eto dirigiraju diljem svijeta, a gledalo nas je kroz ovaj period otprilike 30.000 posjetitelja. Koja je to brojka? Pa velika brojka, zaista. Jer znamo da klasična glazba i to nije to ko, na primjer, pop koncerti. Naravno. Svakako, ali Dubrovnik ima i tradiciju i vidim da je Dubrovnik taj. Mislim, naša povijest sve ukazuje na to da treba njegovati takvu tradiciju.
Upravo to što ste rekli je vrlo indikativno. Dakle, nije to pop glazba i nije toliko popularno, niti će ikad biti. I to je dobro jer, naravno, kad bi klasika krenula podilaziti publici, pošla bi u posve neželjenom smjeru. Upravo iz tog razloga meni se jako često čini da mi nismo niti svjesni koja imena zapravo dolaze u Dubrovnik, koje glazbene veličine i što zapravo Dubrovački simfonijski orkestar s vama na čelu čini u smislu tog umjetničkog, ja bih se tako izrazila, dodatnog brendiranja našeg grada i promocije. Pa sigurno, mislim da Dubrovački simfonijski orkestar, surađujući s mnogim umjetnicima, kad gledamo njihove web stranice, to lako je vidjeti, na primjer, neki umjetnik pa navodi da je nastupio sa London Symphony ili s London Philharmonic ili Bečkom operom i onda u tom velikom broju orkestara s kojima je surađivo, vidi se i Dubrovački simfonijski orkestar. A svi moramo biti svjesni da je jedan Dubrovnik sa 46.000 stanovnika, mali grad, teško da može parirati Londonu, Beču, mislim, nemojmo se zavaravati. Ali je to nekako kao da uspijeva. Pa uspijeva, ali naprijed Kan ili slični grad Venecija, pa to su puno veći gradovi, bogatiji nego što smo mi, ali uspijevamo zato jer ti umjetnici žele doći u grad, poznata je tradicija dubrovačkih ljetnih igara, svih tih svjetskih umjetnika koji su dolazili dugi niz godina i brendirali su Dubrovnik kao glazbeni, odnosno umjetnički centar. Normalno da je i, rekao bih, i rat, poratno vrijeme, kasnije ostavio svoje tragove, znači neko vrijeme smo se ponovo trebali tražiti u novo nastaloj geopolitičkoj situaciji koja nije ista kao prije, a i neko vrijeme smo, mislim, nismo baš dobro radili sa našim programima, na primjer, jer ako je vanjska buka prevelika iz godine u godinu, ako nismo osmislili ni napravili druge mogućnosti za održavanje koncerata u slučaju kiše, a ako miriše što je bilo prije ulje ili tako nešto, je normalno da smo izgubili tu publiku. Moramo biti iskreni, ne možemo se zavaravati. Što je bilo, bilo i treba, to je bilo dugi niz godina, a i također jedna generacija mladih ljudi koji su ipak prošli rat i izgubili su onaj doticaj i čak i kroz svoje školovanje sa kulturom i kulturom grada koja je u tim godinama sigurno manje vodila brige o mladim naraštajima. Tako da je nama, evo, mi svi vidimo i već godinama ukazujemo, nije samo problem dvorane i mjesta gdje mi radimo. Nama je s time uskraćena i edukacija. Jasno. Znači, ukazivanje na našu povijest koja je, eto, svi koji dolaze ne mogu vjerovat, ali to na nama je da se za to borimo i borimo se i da onima koji će doći poslije nas nemaju te probleme. Pa da i mi ovako konstantno putem medija apeliramo na nadležne da omoguće ovim našim sjajnim glazbenicima sa sjajnim vodstvom da rade svoj posao u adekvatnim uvjetima, onako kako jedan Dubrovnik zaslužuje. Dosad smo u sklopu festivala Dubrovnik u pozno ljeto imali prilike čutni Wagnera, Lisca, Beethovena, Borodina, Haydna, koga još? Pa evo, sinoć, na primjer, naš Petar Obradović je naš rezidentni skladatelj. Njegovo djelo smo imali. Inače, što se tiče djela, tu baš dobro procijenimo, ali svake godine idemo s novim umjetnicima, a često i ponavljamo neke umjetnike koji su nam prijatelji. Tako da ove godine, budući i planiranje prošle godine, moramo znati u kojoj situaciji je planiranje bilo. Bilo je to vrijeme COVID-a i manjih financija. Normalno da smo se okrenuli razmišljanju, pa možda bi se mogli okrenuti više mlađim umjetnicima. Međutim, možda neko misli mlađi umjetnici nepoznati. Ali nije istina. Ako dolazi umjetnik koji je pobjedio na svjetskom natjecanju, na primjer drvenih puhača, gdje je nagradni fond 60.000 eura i gdje dođu umjetnici iz cijelog svijeta i ti umjetnici već sad nastupaju sa vrhunskim svjetskim
orkestrima, pa i s našim. Znači, nisu to nepoznati umjetnici, to su umjetnici kojima baš trebamo surađivati. Cijeli koncept ovogodišnjeg festivala je suradnja sa dobitnicima međunarodnih natjecanja. Tako je Ivan Krpan je bio isto na Busonijevom, to je jedno od najjačih natjecanja za klaviriste. Tako, evo, dičimo se i s našim umjetnicima, ne pratimo mi samo strane. Ma naravno, i to je meni baš drago bilo vidjeti u samom programu, da između ovih sjajnih velikih svjetskih imena imamo i naše fenomenalne glazbenike kao soliste, i to je zaista super. Pa osim naših, mi razvijamo i naše glazbene sastave. Zaista nam je krivo da zadnjih godina se nismo uspjeli ipak nametnuti ni za financije grada veće, pa s time ni veće plaće. Bez obzira što smo mi kvalitetno radili, jer 10 godina imati međunarodni glazbeni festival koji imaju dobre kritike, gdje dolaze umjetnici, rekao sam, ko u naših najboljih drugih festivala, ali mi nemamo samo jedan. Mi smo imali 4 takva festivala, od kojih je jedan otpao jednostavno radi financija. Žao mi je da nismo doveli možda još u orkestar par umjetnika, otvarali smo audicije, jednostavno vidimo sami da su nam plaće sigurno dosta male uspoređujući sa drugim orkestrima u Hrvatskoj, ali sa, da ne govorim, u EU, to je sigurno nepotrebno raspoređivati. A način na koji mi primamo umjetnike isti kao u vodećih orkestara, znači raspiše se audicija, oni dođu i sviraju. Znači, kod nas zadnjih godina nije prošao, iako nam je trebalo umjetnika, ali nije prošao neki umjetnik baš da nije, da ne svira. Što je, evo, i danas možemo, lako je to, bilo ko hoće čuti, bilo kojega iz orkestra umjetnika, pa i često mi sviramo sola i svirao naši umjetnici, poglavito zadnjih godina i na komornim koncertima koje organiziraju Dubrovačke ljetne igre. Dosta je naših solista i tako da je naš rad vidljiv i prepoznatljiv. Dobro, Damire, o tim smo problemima pričali i prošli put. Međutim, evo, ja se nekako iskreno nadam, s obzirom na sve ove medijske natpise i hvalospjeve, kako smo zapravo imali sezonu koja je na rangu, evo, neki čak kažu i prešišala onu 2019. da će se sad ti problemi početi rješavati, da će ovi nadležni razvezati kesu i da ćemo i u tom smjeru krenuti u boljem pravcu. Je stvar jednostavna. Dubrovnik treba orkestar, ali ako ga ima, mislim, nije lako ga imati, to stalno naglašavam, onda treba ima kvalitetan orkestar. I koncertnu dvoranu, to svaki put pa, evo, volim to ćemo ja ovako isto istaknuti, jer znam koliki je to problem. Jeste, evo, dobar orkestar, svjedoci smo, evo, da je ovogodišnji dobitnik nagrade Orlando, David Runc, koji inače glavni dirigent Zagrebačke filharmonije, u obraćanju prilikom dobijanja nagrada rekao da je Dubrovnik sretan da ima takvi orkestar, i to je orkestar s kojim Dubrovačke ljetne igre mogu surađivati. Normalno ne možemo surađivati kad za onaj otvaranje festivala ili kraj ipak tu treba jedan veći orkestar. I sad mi promišljamo način na koji je to, i za Dubrovnik bi dobro bilo malo objediniti te događanja. Znači, ako imamo početak srpnja Međunarodni glazbeni festival Tino Patiera, gdje za openarije uvijek vam treba veći sastav. I za otvaranje festivala Dubrovačke ljetne igre, u tih 10 dana se tu može dovesti još 20-30 glazbenika, i onda bi nam bila nama želja, što ćemo predložiti vodstvu igara ove godine, da 11. se napravi jedan jaki, veliki koncert, ako im to odgovara u koncepciji. Jer meni se čini, ako samo za otvaranje igara sviramo 3 minuta, pa minutu, pa 2 minute sa takvim velikim orkestrom, da bi šteta. Tako je. Ne dovesti nekakvo veliko ime i privući veći broj gledatelja, jer 11. u dvoru to je malo šteta napravi. Ili, na primjer, ako se zatvaraju ljetne igre 25. a mi imamo kvalitet, imamo dobar sadržaj za 26. odmah dan iza, šteta je, na primjer, da ne ostane pozornica igara sa nekakvim
kvalitetnim programom. Sjajna ideja, slažem se. I s time da to smo već dogovarali, mislim da bi trebalo za dogodine napraviti po prvi put, da 25. snimaju znači HRT. Znamo da tu za pravu snimku, tu dođu tonska kola, tu dođu sigurno... Ali imate pravo, sve već tu. 50 umjetni, 50 snimatelja, svjetla, imamo stage, znači bi trebalo i otvaranje Dubrovniku pozno ljeto snimat. Normalno, ako je koncert od zatvaranja igara, naprimjer operne arije, što publika voli ili takav sadržaj, onda bi 26. otvaranje trebalo ovdje ima drugi sadržaj. Ili obratno, a mi sigurno, evo, mi smo ove godine namjeravali otvoriti naš festival sa Ivanom Repušićem, našim dirigentom koji je prošle godine dobitnik nagrade Ivan Dražinić, koji je ustanovila Laus Akademija Dubrovnik, i bila ideja da ove godine otvorimo s njima, ali kako je on zatvarao igre, i ipak je to bio jedan projekt koji je trebao i više i financija i duže vrijeme pripreme, tako da eto nismo, ali govorim, ideja je dobra i na tome trebamo raditi, jer ako imaš kvalitet, onda treba to znati razvijati. Tako je. Evo, Damire, još pred sami kraj, da rečemo što nas očekuje u nastavku festivala. Koncerti s Laus Akademijom Dubrovnik, koja već godinama pravi master klasove, majstorske tečajeve. Potom imamo, evo, drugi tjedan, Valentin Egel, također jedan dobitnik natjecanja za mlade dirigente, Lovro Plemeniti Matačić, koji je inače dirigent u Rijeci, Amija Janicki, violinistica koja je dobila Vaslav Huml natjecanje. Potom, vrlo zanimljivo, 10. ćemo predstaviti notna izdanja koja smo izdali u suradnji sa Državnim arhivom u Dubrovnikom sa HUOK-u. To su izdanja od Rogovskog. To je rijetko da neko izdaje ta djela, ali eto, mi izdajemo. Pozivam vas sve da pratite događanja. Luka Ljubas, to je hrvatskih korijena, inače svira u Bečkoj filharmoniji, jedna od vodećih violinista. Tobi Tačer, također dobitnik natjecanja. Naši Brass and Percussion, jedan humanitarni donacijski koncert za one kojima je potrebno sa Nairom Asatrijan, i 23. završni koncert na otvorenom. I tome se posebno veselimo. Dakle, ispred Kneževog dvora imamo Dvoržaka i Štrausa na repertoaru. I pobjednika također međunarodnog natjecanja, oboist Giol Coco, koji eto, isto dobitnik natjecanja, koji sam rekao da je nagradni fond 60.000 eura. Dirigent nam je također, Mark, koji je i otvorio, pa eto, pa i zatvorio, i evo, još uskoro nas prestaje biti glavni dirigent, ali tražimo druga rješenja za budućnost, tako da sigurno ćemo ima još dosta zanimljivih koncerata. Pa jako se puno zapravo veselimo, ima tu još jako puno prostora, evo do 23.9. tako da svih vas svakako pozivamo, kako on onaj govorio u operi Box, sve zaljubljenike operu i one koji ćete to tek postati. Koji postati, tako ćemo mi parafrazirati. Ali su zaljubljeni u glazbu, i ako ne u glazbu, onda u povijest grada. Ali reću i da mi dosta koncerata snimamo, tako da će javno sigurno moći gledati naše koncerte. Na tome se učimo i popravljamo, tako da nije lako, mislim, ako gledam, sam rekao već ono da dođe 50 ljudi snimiti jedan koncert, a mi to radimo sa skromnim nekim. Pa imali smo prilike u emisiji i vidjeti one vaše sjajne spotove koji su zaista, evo, po mom laičkom sudu, najbolja moguća reklama koju smo mogli poslati u svijet. Na tome ćemo sigurno raditi dogodine, pa ćemo u suradnji s turističkim zajednicama snimiti spotove koji reklamiraju i grad, ali i ove sadržaje, znači koncerte, i po čemu smo poznati. Tako je, drago nam je, evo, da će to još uvijek trajati. Kao što ste vidjeli i na fotografijama, ovaj festival sjajni koji imamo u našem gradu Dubrovniku pozno ljeto okuplja sve više i više posjetitelja, što domaćih, što stranih. Ono što je sjajno, Damire, je da je ova sezona opet zaista dobra, doduše bila i prošla, samo što je malo kasno počela, tako da je festival zapravo u pravi tajming.
Tajming je pravi, ja moram naglasiti da ipak u vrijeme COVID-a dosta europskih i svjetskih festivala su zatvorili svoja vrata. Mi nismo bili, borili smo se, svirali smo, nije bilo lako, ali evo vidimo da se ne predajemo, nego radimo. Hoće li krenuti kakve i turneje uskoro? Pa mislim gostovanja. Da će, pa za dogodine da, ali sad, možda, sad bi u 10. listopadu se nešto pregovaramo ili za Sorrento, Vesprem. Mađarska, normalno, s gradom Dubrovniku, a dobili smo poziv iz Nikšića na Guitar Fest festival, ali to je, mislim, lakše kad se planira godinu dana unaprijed, ali govorim, ipak je prošla godina bila takva koja je već onda limitirala naše financije. Ma da. Vjerujem i do godine da neće biti najbajnije, bez obzira na povećan priliv turista. Ali... Ipak nam treba neko vrijeme da se refamo izgleda. Pa trebamo, ali mislim da treba raditi na edukaciji mladih, na problemima prostora, je to osnovni problem eto, koji mi imamo. Da, i uvijek se vraćamo na taj problem. Je li još uvijek razgovarate s nadležnima? Ono što me zanima, koliko je kriza utjecala na rješenje potencijalno tog problema? Što vam sad reću kad spomenete, morat ćete pričekati koliko, 5, 10, 15 godina? Pa sigurno je utjecala, ali evo što više vidimo, bitna je ideja, bitni su planovi i bitno je točno znati što se hoće. Da. Eto, mi mislim da smo ipak trebali par godina da uvidimo gdje bi se trebali razvijati i koji je put uopće da bi ostali. Damire, hvala lijepa na gostovanju. Hvala i vama. Mi ćemo naravno nastaviti uživati u festivalu Dubrovnik upozno ljeto, a vi ćete jasno se, ja vjerujem, nastaviti sa mnom družiti u emisiji Ljetni džir, koji traje jasno dokle traje i ljeto. Gledamo se sutra, želim vam ugodan ostatak večeri.